20. ožujka 1895. Jedan od većih požara u Karlovcu u 19. stoljeću dogodio se 20. ožujka 1895. Tada je na današnjem Zrinskom trgu uništeno čak 20 kuća. Milije moji, Karlovkinje i Karlovčani, ljeta gospodnjega 1840. 20. ožujka. Još mi je glava, milije moji, puna od sinoćnih velijeljepja. I pred očima mi se blište one krasote što ih u kazalištu gledah. Bjehš jučer godovni dan s Rukingerom i dade mi i nam ići u kazalište. U prvom redu lože sjedih. S djecom s kojim dodio prije početka. Profica dodje također, ali poslije 10. ure. Kakovo je to krasno kazalište. Prvo kazalište u Mletkih među petimi. Je krasota za koju ne imam riječi. 6 redova ložah. Sve crvenim baršunom i zlatnim iresicama i okičanima. Stotine glumaca mogu se po njemu kretati. A igrano je Maria Regina de Inghilterra. Krasna opera. Krasna, kako pjevaju. A kakvi kostimi. Ma uznijelo me visoko nad zemaljske krugove. Igraju u 5 čini, a među svakima bio balet. Ne vidjeh da kako nikada, milije moji, još takove igre. I zato mi se izgubio duh, pa sve iz ove zemlje daleko, daleko u nebesimi. 20. ožujka 1909. Znameniti oslikavatelj crkvi Franjo Prokop Godler, podrijetlom iz Videma na Savi u Štajerskoj, Franjevac, umro je 20. ožujka 1909. u samostanu u Novom Mestu u svojoj 84. godini. Slikao je za franjevačke samostane u Novom Mestu, Jastrebarskom i Karlovcu. Smatra se da je za boravka u Karlovcu oko 1858. oslikao i župne crkve na Dubovcu, Rečici te u Sveticama. 20. ožujka 1921. Albin Bujić došao je u Karlovac 1954. i zaposlio se kao viši zubarski tehničar u Medicinskom centru Karlovac. Slikar amater, potome ga više pamtimo. Teme su mu pejzaži i vedute Karlovca te mrtve prirode u tehnici akvarela. Kasnije od 1970. radi u tehnici tučenog bakra, izrađujući reljefe stiliziranih ženskih likova naglašene linearnosti. Jedan je od osnivača ULAK-a. Umro je u Karlovcu 15. srpnja 2007. a na pokupu se Karlovačko slikarsko društvo sramotno ponijelo prema svom starom članu. 20. ožujka 1923. Poslije Prvog svjetskog rata obnovljena su neka teniska igrališta u Karlovcu. 1922. obnavlja se i djelatnost teniskog kluba u Karlovcu koji je utemeljen 1911. Taj klub sudjelovao je i u osnivanju Teniskog saveza tadašnje države, krajem kolovoza 1922. u Zagrebu. Klub ubrzo obilježi prve uspjehe. Tako Peroslav Lukinić postaje juniorski prvak Kraljevina SHS još 1922. a u paru je s Franjom Šaferom drugi na srednjoškolskom turniru za prvenstvo Kraljevine 13. i 14. rujna 1924. 93. Grad Karlovac nazivaju grad na 4 rijeke, ali i grad parkova. Da je to tako, prošećimo s profesorom Vladimirom Peršinom, popularnim mrkvicom po karlovačkim parkovima. Karlovčani u samu zvijezdu, u svoju staru jezgru, mogu ovako parkovski proći. Upravo mi se sad nalazimo na dnu jednog takvog šanca koji nas okružuje. Moram reći da unutar same zvijezde Franjevački samostan je imao isto jedan fratarski vrt. Tamo 1800. pa zapravo još 1700. imali su čak i ljekarnu u kojoj su za te biljke, za liječenje upotrebljavali svoga vrta. Jasno, tu je još i vrt Klaustor, samostana Franjevačkog, kod crkve Svete Trojice. Zatim su tu vrtovi koji su vezani uz Bedeme, recimo Bedemska ulica. Centralna
promenada prema Zorin domu i Edison kino je jedna od najvrednijih. Nažalost, još ju nismo zaštitili, ta četvrostazna staza Drvored, Kestena i Lipa. 2002. godine Cicibani su obilježili svoju 20. godinu djelovanja, pa su tako bivši članovi uveličali proslavu. Poslušajmo Vesnu, Mirana, Tenu i Vanju.